Dobre vijesti za djecu s dijabetesom i njihove roditelje. HZZO je za njih ukinuo doplate na inzulinske pumpe. Kako bi dijete dobilo sigurniju terapiju koja olakšava život, roditelji su do sada morali izdvajati do 76 eura na mjesec. Odlučeno je da se ukidanje doplate odnosi i na djecu iznad 18 godina, odnosno sva djeca za vrijeme redovnog školovanja neće plaćati doplatu za to medicinsko pomagalo. Dijabetičke udruge poručuju da sada djeca u Hrvatskoj imaju skrb usporedivu s onom u najrazvijenijim zemljama Europe. To su te dve vrste, što sam pričala. Još informacija o tome koliko će ukidanje doplate za inzulinske pumpe olakšati djeci i roditeljima život donosi Zorana Čičak-Kulić. Velika je ovo vijest za oko 2000 djece i njihovih obitelji. Više o svemu razgovaram s Davorom Skeleđijom iz Hrvatskog saveza dijabetičkih udruga. Dobar vam dan. Evo, što ovo znači konkretno za ove obitelji? Kolika su ta izdavanja bila i što će sada dobiti? Pa, znači, oko 2000 djece ima s dijabetesom u Hrvatskoj, nešto manje je korisnike inzulinske pumpe. Oni su do sada morali do 76 eura mjesečno izdavati, to je njihove obitelji, za inzulinske pumpe. Ali to nije bilo samo to, to su bili veliki izdaci za obitelji. Pa život s dijabetesom je svakako veliki trošak. Među ostalim, prehrana je tu značajna i neki suplementi, tako da je ovo jedno veliko olakšanje za te obitelji. Ali su se svi mogli ranije priuštiti tu inzulinsku pumpu? Pa definitivno nisu. Znate i sami, 76 eura mjesečno, znači to svaki mjesec dijete i potreba ne pita, to je bio značajan trošak. Bile su i neke povoljnije pumpe, ali trošak je svakako tu i svi mi imamo nekad veće mogućnosti, nekad manje. Ovo je sad velika stvar. Na koji način ova inzulinska pumpa olakšava život djeci? Pa prije svega, djeca imaju bolju regulaciju dijabetesa, može im osigurati bolju regulaciju dijabetesa zahvaljujući tome što te pumpe danas imaju povezane senzore. I onda sa povezanim senzorima, u stvari, kad dijete se približava opasnoj hipoglikemiji ili niskom šećeru ili opasnoj hiperglikemiji i visokom šećeru, ona automatski regulira isporuku inzulina. Kako je funkcioniralo bez nje? Pa bez nje djeca i odrasli moraju uzimati injekcije inzulina, što nije baš neka sreća. Naravno, postoje oni kojima je to ok, ali injekcija inzulina, čim kažemo injekcija, znamo da to baš nije nešto sjajno, a inzulinska pumpa taj broj uboda smanjuje sa 5 puta dnevno, praktički na 3 do 4, svaka 3 do 4 dana jedan ubod. To je veliki pomak. Što dalje? Pa djeca su riješena i taj veliki uspjeh je stvarno nešto što želimo malo uživati u tome, ali naravno i roditelji, odnosno djeca kad postanu odrasli, ona isto imaju značajne doplate, pa se nadamo da će se u jednom trenutku te doplate, ako ne ukinuti, onda barem smanjiti. I za odrasle. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama.